Nemojte se stiditi što ste muslimani i muslimani. Ako se nečega trebamo ponositi ili nečim ponositi, to je što smo muslimani i muslimani. Ljudi, mi imamo kelime i šahade. To su dvije rečenice koje vrijede više nego bilo koji pasoš na svijetu. Rasulullah nas uči da svoj dan započinjemo i svoj dan završavamo sa hvalom gospodaru, sa zahvalom njemu, sa spomenom na njega. Ako ovo ne razumijemo, onda ovaj treća dimenzija, primjena, će sigurno izostati. Kada pravilno nešto razumiješ, zatim primijeniš, tek onda je ono znanje dobilo kompletan smisao. Jer imate ljude, znaju halal i haram. Često to spominjemo. Zna što je halal, zna što je haram. Ali ne razumije ko je taj ko stoji iza halala i harama. Ko je rekao ovo je halal, ovo je haram. Spoznaja gospodara je ta koja je, nažalost, zakasnila. Riječ razumijevanje u arapskom jeziku, između ostalog, se kaže fik. Mi danas znamo da je fik uglavnom upotrebljivan zašto? Za koju oblast? Šerijat uglavnom. Propise posta, propise bračne odnose, nasljedno pravo. To je uglavnom fik. Riječ fik je ta za koju je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao da onaj kome Allah želi dobro nije rekao pouči ga vjeri. Nije rekao dadni mu informaciju o vjeri. Nije rekao dadni mu da zna 100 knjiga na pamet. Rekao je počasti ga Allah da šta? Da razumije vjeru. I kada gledate riječ razumijevanje u Kur'anu, na preko 20 mjesta gospodar govori o razumijevanju. Nemojte se stiditi što ste muslimani i muslimani. Ako se nečega trebamo ponositi ili nečim ponositi, to je što smo muslimani i muslimani. Ljudi, mi imamo kelime i šahade. To su dvije rečenice koje vrijede više nego bilo koji pasoš na svijetu.